Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije, ovo su naše današnje teme. Na Ekonomskom fakultetu održan Agri Business Day s ciljem povezivanja tvrtki iz područja poljoprivredne djelatnosti te informiranja o mogućnostima ulaganja. Ove godine Osječko-baranjska županija će biti bez mina, što otvara mogućnosti za lovni turizam sa 5 zvjezdica. Zec stigao u uskrsni tramvaj koji prometuje na relaciji Zeleno polje-Višnjevac. Zecu i pomagačima najviše se vesele najmlađi. Na Ekonomskom fakultetu u Osijeku organiziran je Agri Business Day s ciljem povezivanja tvrtki iz područja poljoprivredne djelatnosti te informiranja o mogućnostima financiranja putem bankovnih programa te korištenjem EU fondova i nacionalnih sredstava. Zaključeno je kako su mladi poljoprivrednici velika nada za rast poljoprivrednog sektora, no samo ako se riješe veliki problemi, poput raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem. 10 godina nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju jasnije se vide pozitivni učinci zajedničke poljoprivredne politike EU, posebice kroz rast vrijednosti nacionalne poljoprivredne proizvodnje. To se ne vidi samo zbog toga što su rasle cijene, nego se vidi recimo u našoj izvoznoj konkurentnosti i to je jako bitno. Mi smo značajno unaprijedili izvoznu konkurentnost hrvatske poljoprivrede. Ona danas čini 15% ukupnog robnog izvoza Republike Hrvatske. I mislim da to pokazuje da nama i konkurentnost raste u nekim sektorima. No kako bi hrvatska poljoprivreda maksimalno iskoristila svoje prednosti, treba se uhvatiti u koštac sa velikim problemima, kao što je neriješeno pitanje raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem. Mislim da je to jedan od naših ključnih problema, da imamo često izmjene zakona, imali smo 19 puta izmjene u Novoj Hrvatskoj, 5 puta suštinski. Nažalost, ova dva programska razdoblja od 14. mi imamo najviše posla i zapravo dosta energije trošimo na zakonski okvir koji još uvijek nije uređen. Dakle, još uvijek se programi završavaju na lokalnoj upravi i vrlo je neizvjesna budućnost i osnovni resurs. Ja mislim da to svim poljoprivrednici, bilo kojim razine, da li su OPG i fizička lica, osobe ili su veliki pravni subjekti, imaju ozbiljne izazove. Istok Hrvatske ima sve predispozicije postati središte poljoprivredne proizvodnje, zaključeno je na Agri Business Dayu na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Tema je više ekonomski, dakle, orijentirana tema je financiranje u poljoprivredi, korištenje EU fondova, korištenje nacionalnih programa podrške i sve ono što može doprinijeti razvoju hrvatske poljoprivrede. Osijek kao središte poljoprivredne regije zasigurno ima i svoje interese i radi u boljitak hrvatske poljoprivrede. Evo tu ću možda samo spomenuti one strateške projekte koje ćemo ostvariti ili vrlo kratkom roku ostvariti. To je prije ne manje od mjesec dana otvoren regionalni distribucijski centar, odnosno evo ovaj mjesec za koji dan otvorit ćemo i gospodarski centar. Upravo između ostaloga i u službi poljoprivrede. A svakako i poljoprivreda kao jedna od najznačajnijih grana gospodarskih kod nas u našoj županiji ima zasluženo mjesto i Osječko-baranjska županija isto tako daje brojne potpore i poljoprivrednicima, ali i svima onima koji žele stvarati dodatnu gospodarsku aktivnost i otvarati nova radna mjesta, jer znamo i sami da je svako novo radno mjesto ključ razvoja i naše županije i gradova. Za bolju iskorištenost gospodarskog potencijala poljoprivredne proizvodnje značajan je udio mladih poljoprivrednika kojima je to primarna djelatnost. Prepreka je naravno financiranje, kako doći do prvih hektara, kako doći do prve mehanizacije, znači nekog postrojenja. Jer nakon toga kada se taj prvi korak pređe, onda imamo tu sada 50.000, odnosno pardon, sada 75.000 euro u novom programskom razdoblju za mlade poljoprivrednike, što je naravno dobro jer je povećanje, što je s druge strane malo i lošije s obzirom da će manji broj korisnika moći dobiti tu potporu. Isto tako 2% top upa se nastavlja, znači za prvih 50 hektara za mlade. Potrebno je osigurati infrastrukturu kako bi mladi poljoprivrednici imali motiva ući u do sada problematične sektore proizvodnje. Ima dobrih primjera iz drugih zemalja Europe gdje su radili, ajmo to tako nazvati, projekte, pokuse, gdje su pripremili sve kako bi ljudi mogli otići na područja gdje je stočarstvo bitno. Znači gdje je moguće provesti stočarsku proizvodnju i omogućili na tim područjima razvoj neke zajednice. Znači teško da trenutno da ćemo mi sada očekivati da će nekog ko ulazi u poljoprivredu sada otići iz nekih gradova, sada u Liku se preseliti bez nekakve infrastrukture. Infrastrukturna ulaganja trebala bi biti planirana strategijom poljoprivrede u kojoj se sada predviđa kako će do 2030. doći do povećanja vrijednosti poljoprivredne proizvodnje na 4 milijarde eura godišnje.
Osječko-baranjska županija naglo nastavlja rasti u turističkom sektoru, a direktor Hrvatske turističke zajednice Kristijan Staničić istaknuo je Osječko-baranjsku županiju kao jednu od perjanica kontinentalnog turizma Hrvatske. Na danas održanom sastanku sa županom Ivanom Manušićem razmatrani su potencijali daljnjeg razvoja turizma na ovom području. U svjetlu objavljene novosti da će Osječko-baranjska županija ove godine biti u cijelosti razminirana, otvaraju se i novi horizonti, a velikim dijelom računa se na zamah u lovačkom turizmu. Zemlja s turističkim potencijalom kakvog Hrvatska ima ne smije gubiti vrijeme već osvajati stalno nove goste. Slavonija u tom smislu velikim koracima grabi naprijed, a za ponuditi ima u obilju onoga što moderni gosti iznimno vole, autentični lokalni doživljaj, prirodu i sigurnost. U samo nekoliko godina ovaj se kraj Hrvatske izgradio u destinaciju koja se preporučuje i posjećuje. I zaista je zadovoljstvo nakon evo DHT-a od prije 4-5 godina vidjeti ogroman korak naprijed i na tome čestitam svima koji su dali doprinos u tom smislu, budući da je danas Osječko-baranjska županija jedna od perjanica kontinentalnog turizma Hrvatske. No turistička ponuda ovoga je područja u jednom svojem dijelu ipak trpjela nemogućnost snažnijeg razvoja zbog zaostalih minskih polja. Radi se o lovnom turizmu koji je razvijen, ali ne još onoliko koliko bi mogao biti. Veliki broj gostiju strani dolazi, ali nemojte zaboraviti da veliki broj naših lovaca diljem Hrvatske dolazi ovdje u ovoga jesenskim i zimskim mjesecima, što lov na jelena, što na divlju svinju i na kraju krava i na patke. Lovnom turizmu naime ove se godine otvaraju konačno novi horizonti na ovom području, budući da se broje dani kada će i službeno Osječko-baranjska županija biti skinuta s popisa minski sumnjivih. To je da ćemo ove godine Osječko-baranjska županija biti u potpunosti razminirana i više neće postojati niti na jednom kvadratnom metru rizik ili opasnosti da bi netko stradao od mine koje su ostale i zaostale, preostale iz Domovinskog rata. Podatak da ste sasvim sigurni je sigurno dragocjen podatak za sigurnost turista. A to za lovni turizam znači raspoloživa sva lovišta na terenu i velike površine oslobođene za dolazak i boravak gostiju. A oni su u lovnom turizmu, treba se reći, dubljeg džepa i spremni platiti puno višu uslugu nego ona to trenutno kod nas jeste. Županijski savez ovdje u Osječko-baranjskoj ima preko 3000 lovaca, ima najviše lovačkih udruga, čak 101, 105 lovišta, tako da po tome su značajno najbrojniji. Destinacija su sigurno ovoga turistički najatraktivnija, prvenstveno zbog lova jelena. Naravno da tu nije samo vezano uz lov i sam odstrel, nego nam je želja, što je evo rekao i direktor turističke zajednice, da povećamo kapacitete i proširimo tu ponudu, znači ne samo na lovce, nego i na njihove obitelji i njihove prijatelje. Oni su to spremni platiti, mi to nažalost ovoga ovdje trenutno i ovdje pa i u drugim, na drugim lovačkim destinacijama ne možemo ponuditi. Svako lovište ima svoj cjenik, poznate su cijene usluga, smještaja, hrane, lovne pratnje. Pri tome je naglašeno da lovni turizam ne znači samo odstrel, nego obuhvaća i rekreativni ribolov, bird watching, gastronomiju i sve drugo. Lovni turizam kao takav nije samo lov i puška na ramenu i odlazak u lov na trofej životinje, nego govorimo o drugim, puno drugim sekundarnim lovnim aktivnostima koje mogu privući i dovesti ovdje turiste. Ideja je sada da se u narednom razdoblju počne raditi na dizanju kvalitete usluge i ponude za cjelogodišnji lovni turizam. I to ne samo u samoj lovnoj sezoni koja je sama po sebi vrlo kratka i traje samo 3 mjeseca. Kako čeke, lovačke kuće i druge sadržaje staviti u cjelogodišnju funkciju, pokušat će se osmisliti upravo u Osječko-baranjskoj županiji koja će poslužiti za provedbu ovog pilot projekta na razini cijele Hrvatske. Nastavnici i učenici druge gimnazije Osijek u Osječkoj tvrđi, popularno zvana jezična gimnazija, raznim su edukativnim i sportskim aktivnostima obilježili svoj dan škole. Kako prošle godine zbog pandemije koronavirusa nisu mogli obilježiti okruglu 30. godišnjicu svoje škole, oni su to učinili ove godine organiziranjem brojnih radionica te sportskim aktivnostima. Kako zbog pandemije koronavirusa prošle godine nisu mogli obilježiti svoju okruglu obljetnicu, a to je bilo 30 godina postojanja ove školske ustanove u Osječkoj tvrđi, učenici i nastavnici druge gimnazije Osijek učinili su to danas aktivnim sudjelovanjem na čak 20 raznih radionica, predavanja i kvizova te sportskim natjecanjima.
Mi zapravo ove godine slavimo 31. godinu postojanja druge gimnazije Osijek, ali kako smo bili u pandemijskim godinama pa nismo mogli proslaviti dan škole, recimo to tako da obilježavamo malo veću 30. godišnjicu. Podijelili smo aktivnosti na neka dva dijela. Dio učenika će biti na srednjoškolskom igralištu, tamo će igrati različite sportske aktivnosti, a ovdje u školi imamo jedno 25 različitih radionica na koje su se učenici prije dva tjedna opredijelili i sada smo ih rasporedili po grupama i evo od 9 pa sve do 13 sati provodimo te radionice. Jedna od najzanimljivijih i najposjećenijih bila je radionica iz kemije za učenike i učenice druge gimnazije Osijek. Ovdje radimo pokus koji se zove vrući led i u biti usipat ćemo ovog natrijevog acetata u vodu i onda ćemo ga zagrijavati i vidjet ćemo, pratit ćemo što se dalje događa. Koji si razred? Treći. Jeste ovo radili već? Ne, za sad u školi nismo šadili toliko praktičnog rada i ovo je sad prilika da pokažemo što znamo i da se malo izvježbamo ako već mislimo nastavljati dalje za neki fakultet koji je vezan. U sklopu proslave tijekom dana na otvorenim su se terenima obližnjeg srednjoškolskog igrališta održavala natjecanja u košarci, nogometu, odbojci i rukometu učenika druge gimnazije Osijek. Nezaobilazni dio manifestacije Uskrs u Osijeku je uskrsni tramvaj koji vozi od 1. do 10. travnja. Tramvaj prometuje redovnom linijom na relaciji Višnjevac-Zeleno polje, no svakog dana od 10 do 11 sati posjećuje ga uskrsni zec koji daruje mališane. Ove godine poseban kutak uređen je od strane Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek, a Turistička zajednica grada Osijeka organizira i besplatne obilaske uskrsnim tramvajem za turiste. Uskrs je pred vratima, a dašak blagdana i dašak proljeća ove hladne dane donio nam je uskrsni tramvaj u Osijeku. Ako si ovih dana ušao u tramvaj u kojem sviraju dječje pjesme i sve kao iz bajke, ne brini, nije san. U Osijek je i ove godine, kao i dugi niz godina prije, stigao uskrsni tramvaj koji ostavlja bez daha. Toliko da čak ni oni koji tramvaj voze 30 godina nisu ravnodušni. Jeste li vi možda veseli na poslu kad vozite ovako lijepo ukrašeni tramvaj? Pa je, naravno, ove dječje pjesmice, onako nekako kad djeca pjevaju, ja s njima zapjevam i tako. Zbilja pobudi onako jednu radost i sjetu na neka prijašnja vremena kako je bilo kad sam ja, recimo, doživljavao taj Uskrs i sve te blagdane. Ovaj prigodno uređeni tramvaj u promet je pušten već 1. travnja, a ondje će ostati sve do 10. Svakog dana prometuje redovnom linijom po redovnim cijenama, od Zelenog polja do Višnjevca i natrag. No od 10 do 11 sati posjećuje ga uskrsni zec koji jednako uveseljava male i velike. Pa jako je dobro. Ima puno ukrase. Šta ti se najviše sviđa? Pa ovo tu gore šta tu ima gore ovo. A Zeko, jesi vidio Zeku vani? Da. Se veseliš? Da. Evo, a što mama kaže? Mami se isto sviđa, super je zabava stvarno za djecu, super su napravili i mislim da Zeko sad dolazi, tako da su djeca nestrpljiva, ali stvarno preporučila bi svima, odlično. Šta ti se najviše sviđa u tramvaju? Zeko! A šta se mami najviše sviđa? Atrakcija ova, ovo nam je prvi put, čak smo i bracu od 8 mjeseci poveli, jako nam je fora i jedva smo dočekali tramvaj. Odlično je, baš i lijepo. I fino za djecu, za sjesti, svašta nešto. Svaka čast organizatorima. Hoćeš ti nešto reći? Hoćeš ti nešto reći? Ja ću barbiku. A šta ti se sviđa ovdje u tramvaju? Ja Zeko? Da. Gospođo, nije tramvaj samo za djecu. I malo stariji se vesele? Naravno, i stari i mladi, to je jako lijepo. Uskrs je radost i sreća i svima, i djeci i starima. Happy Bunny Hour nezaobilazan je i na Veliku subotu kao i uskrsni ponedjeljak kada će se zec družiti s djecom u terminu od 16 do 17 sati. No ove godine postoji jedna novina. S obzirom da su GPP-ovi tematski tramvaji uvijek rado posjećeni i od turista, za njih je u suradnji s Turističkom zajednicom grada Osijeka organiziran besplatan turistički obilazak grada koji 8. i 10. travnja u dva termina započinje i završava na trgu Ante Starčevića.
Srednja škola Izidora Kršnja Vognašice bila je domaćin još jednog vrlo zanimljivog projekta Erasmus Plus, u kojemu aktivno sudjeluju učenici i profesori iz Hrvatske, Poljske, Portugala, Španjolske, Italije i Rumunjske. U sklopu ovog programa održana su javna predavanja u sklopu mobilnosti projekta pod nazivom Arhitektura, putovanje kroz vrijeme i svemir. Prvo predavanje održao je Našičan Ivan Leš, koji je učenike upoznao s bajkovitom i uzbudljivom povijšću Templara na području Europe i Hrvatske. Glavna tema su zapravo bili Templari u Hrvatskoj, na prostoru Hrvatske u srednjovjekovnom dobu, proučeno kroz nekoliko tema, od samog konteksta povijesnog Templara do toga zašto je njima Hrvatska kao tadašnja zemlja bila pogodna za gradnju tolikih crkava, samostana i ostalog, i nešto malo općenito o Templarima i njihovom životu, načinu života i funkcioniranju. Kako su zapravo djeca bila motivirana? Djeca su bila odlično motivirana, posjećenost je bila jako velika. Činili su se zaista zainteresirani za temu koju vjerujem da nisu puno znali, budući da su uglavnom iz okolnih zemalja i vanjskih zemalja, dakle nisu odavde, tako da mislim da je jako dobro prošlo. Posebna pažnja posvećena je kulturnoj baštini u obliku arhitekture, od koje je među najznačajnijima upravo crkva Svetog Martina kod Našica, najučuvanija templarska crkva u Hrvatskoj. Jedna od glavnih poveznica tog predavanja sa samim Našicama je upravo ta što 4 km odavde postoji templarska crkvica koju su dakle gradili templari, i pored nje je čak povijesno bio i njihov samostan i ta bankarska njihova ispostava koju su oni imali, koja je povijesno služila kao mjesto za odmor hodočasnika sa zapada u Svetu zemlju. I to je biti jedna onako glavna točka koja povezuje najviše templare sa Našicama i zašto je ovo predavanje na neki način značajno za ovu školu. U sklopu projekta predstavila se i osječka udruga Plantaža, čiji su rad predstavile predsjednica udruge Darija Walter i mlada umjetnica Dora Kralik. Oni su promovirali održivi način života, kreativnost i društveno poduzetništvo s ciljem revitalizacije identiteta njihovog grada kroz razne urbane intervencije. Odbojkaši Murse Osijek ove su sezone već ostvarili veliki uspjeh ponovnim osvajanjem naslova pobjednika Kupa Hrvatske nakon što su u finalu u Zagrebu pobijedili domaću mladost u 5 setova 3:2. Osječki su odbojkaši sjajno odradili i osnovni dio prvenstva domaće Super lige, u kojem su u 22 kola ostvarili 21 pobjedu uz samo jedan poraz upravo od zagrebačke mladosti. U zadnja dva kola osječki su odbojkaši pobjednički odradili gostovanje u Splitu te kod Centra metala iz Trečana, te su zasluženo potvrdili prvu poziciju pred doigravanje. Osječkim učenicima trenera Marija Teperta slijede prvo polufinalni okršaji upravo protiv četvrtoplasiranog Centrometala, a potom vjerojatno i finalna serija u kojoj se igra do 3 pobjede, a Osječani će pritom imati prednost domaćeg terena. Sutra se u kopnenoj Hrvatskoj očekuje djelomice sunčano vrijeme uz većinom umjerenu na oblaku. U unutrašnjosti će biti slabog i umjerenog sjevernog i sjeveroistočnog, na istoku sjeverozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj od -3 do 2, a najviše dnevne na kopnu od 9 do 13 celzijevih stupnjeva. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Ostanite i dalje uz naš program.